Veliki pozdrav svima, evo još jedan video sa puta. Na ovaj video me motivirao jedan dragi gledatelj koji mi je poslao poruku u kojoj je napravio screenshot od jedne mjenjačnice i gdje mi je napisao: evo, ja sam napravio mjenjačnicu, kako da sad kupim? I mislim da je ovo jako važno i od srca molim svog dragog gledatelja da se ne naljuti jer sam njegovu poruku koristio za ovaj video. Ja mu nisam stigao odgovoriti, ne zato jer mu ne želim odgovoriti, nego jednostavno ako ste gledali video koji sam objavio sinoć, na putu sam, imam jako puno obaveza, ne stižem se toliko baviti sad par dana sa ovim. Međutim, mislim da je ovo jako važno i da je trenutak da ovo snimim i minutu dvije vremena da vam ukradem i sebi i vama i da će biti korisno za mnoge početnike u kriptovalutama. Znači, ja sam u kripto istrazi u rubrici ovdje na kanalu koji mogu vidjeti samo članovi. By the way, ako niste član, učlanite se, uključite se sav sadržaj. Međutim, objavio sam jedan video u kojem sam odradio jedan jako dobar projekt, najavio ga ljudima i tako dalje. I taj gledatelj koji je član kanala, koji je to sve ispratio na brzinu, napravio mjenjačnicu gdje se taj projekt nalazi i kaže: što da sad radimo? I ja bih sad htio dati savjet njemu i svima koji tako postupaju: nemojte napraviti ništa, ja vas molim od srca, nemojte investirati u ništa, nemojte kupovati u ništa. To pitanje koje meni dragi gledatelj postavio, što ću sad, to pitanje meni govori kao da vi imate 14 godina, razbili ste neku tamo kasicu u koju su vam djedovi, bake, stričevi, strine, ujac, tetka, svi živi skupljali novac od vašeg rođenja i tu se nakupila velika suma novca i vi ste sa 14 godina razbili tu kasicu, kupili ste auto, kupili ste automobil i kažete: što sad? Pa ništa, pa ne možeš ići na cestu. Vrati automobil natrag, spremi ga u garažu, sad će ga da napuniš 16, 17, 18 godina, koliko se već može, ide polagat vozački, kad polažiš vozački, uzmi ključeve od svog automobila i ti si spreman za vožnju. U kripto svijetu, ne znat osnove, ne educirat se, samo zato jer je netko objavio neku tamo kripto istragu, samo zato sutra ćete vidjeti neko u nekoj grupi napisao nešto, neko na Facebooku napisao nešto, neko na Instagramu, neki youtuber, neki influencer, bilo ko može reći bilo što i vi ćete nespremni reći: to je to, to je taj trenutak, idem ja u to. A ne znate osnove, ne znate kako napraviti mjenjačnicu, kako napraviti wallet, kako uplatiti sredstva, kako prodat, kako kupit, kako postaviti order, kako postaviti stop loss ordere, kako milion, kako tisuću pitanja, tisuću odgovora. I konstantno moramo ponavljati priču o edukaciji i koliko je to jako važno. I mislim da bi ja napravio veliku grešku da sam ja njemu odgovorio kako da to napravi. To je moje. Evo, recite mi vi, ja vas molim, recite mi dolje u komentarima što vi mislite o ovome. Ima jedna jako dobra izreka, već sam je nekoliko puta ovdje ponavljao: daj čovjeku ribu i nahranio si ga na jedan dan. Ali nauči čovjeka pecati, e onda si ga nahranio za cijeli život. I ja te, prijatelju, molim, nemoj se naljutiti što ti nisam odgovorio, što sam na ovakav način ti dao odgovor. Mislim da je vrijeme da ne kupuješ ništa. Nema impulzivne kupnje, uletit ćeš u FOMO, nekad ćeš pogoditi projekt, međutim puno puta ćeš ga faliti na ovakav način. Trebaš naučiti kako se rade kripto istrage, trebaš naučiti analizirati projekt. Trebaš puno toga još posložiti da bi mogao investirati. I mislim da nije vrijeme za investiranje ako još nisi položio vozački, ako si još uvijek nisi spreman za vožnju, za izlazak na cestu, jer ne samo što ćeš slupat svoj auto, nego ubit ćeš i nekoga druga. Slikovito, ali mislim da je jasno tebi i ostalima. Hvala vam lijepo svima, komentari dolje da vidim što vi mislite o ovome i mi se vidimo uskoro već u idućem videu.